Idemo još jednom proslaviti. Uživo smo ponovno u Stokholmu pred mikrofonom Ines Gode, izbornik Lino Červar. Tako je, slavi se ovdje pobjeda Hrvatske, slavi se ovdje ulazak u finale, ne postoji bolja vijest od ove i nema se tu što puno reći. Izborniče, iskrene čestitke, Hrvatska je u finalu Europskog prvenstva. Što reći? Pa, nemam riječi kako da se zahvalim igračima. To je bila jedna herojska utakmica, to rijetko viđena. To je bila još napetije nego ona kad smo bili svjetski prvaci sa Španjolskom u Portugalu. Ne znam šta bi rekao. 10 godina nismo bili u finalu. Bili smo 2010. kad sam bio. Opet mi je pripala ta čast. Rukomet nije umro, tu je. Nemam riječi. Sad sam previše pod emocijama. Ja mislim da sve tu zasluge i čestitke trebamo uputiti igračima i dajte njima prostora da oni govore i ja sam sretan. Izborniče, bila je ovo jedna od najdramatičnijih utakmica Hrvatske. Kako ste izdržali? A koji sa Njemačkom, kao ova još gora bila. A ne znam, ovo je bila... Ovo su dečki pokazali da se isplati boriti, da nema poraza dok nije kraj utakmice. Ne znam, poruka je strašna. Ali kažem opet, dajte prostora njima, nek oni kažu, oni su zaslužili, oni su stvarno heroji i ne znam kako da im se zahvalim, ne znam. Čućemo naravno. Svim našim navijačima i oni koji su nam ostali sve te godine vjerni i koji su me podržavali, hvala svima. Ne znam, ovo je vrijeme, neka oni govore. Čućemo naravno i njih. Koliko vam znači ova pobjeda, koliko vam znači finale Europskog prvenstva? Vama osobno. Pa mislio sam da neću ići bez 10. medalje, 10. medalja. Nisam samo 6 osvojio, kao što govore, nego mi smo bili prvaci Svjetskog kupa 2006. Bili smo mediteranski prvaci sa mladom generacijom igrača. Ja sam ponosan na to i jednu sam u Italiji, ova sada 10. Pa mislim da je puno. Mislim da ću se oprostiti bez medalje. Međutim, oni su zaslužni, oni su rekli eto, to tebi posvećujemo i tako. Izborniče, iskrene čestitke na tome. Hvala vam lijepa, sretno u finalu. Naravno, čućemo naravno i što kažu igrači. Bio je ovo izbornik Lino Červar nakon što je Hrvatska izborila finale Europskog prvenstva.